to pozdravio bih Gorana Pašaljića, pošto smo prije zaboravili, to je taj koji portret napravio. Pozdravio Kristinu Ivanović, moju koleginicu, tece mi kroz vene, ljubite tvoj drug i kolega, a nju sam napomenuo zato što mislim da će biti još dva dueta i to sam sa, sa anonimnim pjevačima, volim više sa anonimcima da radim. Pa, Voliš da pužiš priliku drugima. Hvala vam puno što ste bili, ako... jako brzo je prošlo.